prijatelj, da mi malo pomogne jer smo se izgubili, gdje smo ono stali. Alo, dobro večer. Da, recite. Dobro večer. Dobro večer. Pozdrav svima u studiju, ovako imao bi pitanje za pobjednika Ševu. Ševa, reci nam, je tajna tvojeg uspjeha tvoje klempave uši? Metni ti ga pa ga puši. Oh.